Stabilnost broda. Osnove. Drugi dio. Početna poprečna stabilnost je ona stabilnost koju brod posjeduje kad se nalazi u uspravnom stanju ili je malo nagnut sa obzirom na uzdužnu os broda. Malim se kutovima nagiba smatraju kutovi do 12 stupnjeva bočnog nagiba. Vrijednost početne poprečne stabilnosti broda u uspravnom stanju je izražena udaljenošću sustavnog težišta od metacentra, mg vrijednošću u metrima. Dok je vrijednost početne poprečne stabilnosti broda u nagnutom stanju izražena vrijednošću momenata statičke stabilnosti, mst. Kada se brod nagne, stvara se spreg sila koji daje moment koji se protivi nagibanju broda i vratit će brod natrag u originalan položaj čim prestane djelovanje vanjske sile koja ga je nagnula. Ovaj moment vanjske sile nazivamo prekretnim momentom, a moment sprega sila, uzgona i težine broda koji se suprotstavlja nagibanju zovemo momentom statičke stabilnosti broda. Kada se brod nagne, dobivamo trokut sa pravim kutem, te samim time na temelju Pitagorinog poučka možemo dobiti formulu za moment statičke stabilnosti broda na temelju poznatih podataka unutar ovog trokuta. Tako da formula za moment statičke stabilnosti broda glasi umnožak deplasmana, to je ukupna težina broda, mg vrijednosti, metacentarske visine, i sinusa kuta nagiba, sinus od fi. Ako primijenimo ovu formulu na jednom primjeru, brod deplasmana od 4000 tona ima početnu metacentarsku visinu mg 0,5 metara. Moramo izračunati momente statičke stabilnosti kad se brod nagne za 5 stupnjeva. Imamo jednadžbu, sve tri stavke u toj jednadžbi su nam poznate na desnoj strani, tako da direktno uvrštavamo zadane podatke. 4000 tona puta 0,5 metara puta sinus od kuta nagiba 5 stupnjeva daje nam moment statičke stabilnosti ovog broda od 174,4 metar tona, odnosno tona po metru. Međutim, može se desiti da nam nešto na desnoj strani ove jednadžbe bude nepoznanica, kao u ovom primjeru. Kad se brod nagne od 12.000 tona deplasmana za 6,5 stupnjeva, moment statičke stabilnosti koji posjeduje je 600 metar tona. Visina težišta broda iznad kobilice je 5,6 metara. Od nas se traži da izračunamo udaljenost metacentra od kobilice, km vrijednost, a da bi dobili km vrijednost moramo imati mg vrijednost. Ako pogledamo ovu ovdje formulu, vidimo da od četiri stavke imamo tri poznate. Moramo ono što nam je poznato prebaciti na desnu stranu jednadžbe, a ono što nam je nepoznato na lijevu stranu jednadžbe. Mg nam je nepoznat, on ide na lijevu stranu jednadžbe, a desno nam ide moment statičke stabilnosti i dijelimo ga sa deplasmanom puta sinus od kuta nagiba. Kako sad za ovu formulu imamo sve, uvrštavamo 600 metar tona dijeljeno 12.000 tona puta sinus od 6,5 stupnjeva i dobivamo da je mg vrijednost 0,44 metra. Km je 5,6 od k do g i od g do m 0,44 metra i dobivamo da je udaljenost metacentra od kobilice 6,04 metra. Kad govorimo o ukrcaju, iskrcaju i pomaku neke težine na brodu, pomak, ukrcaj i iskrcaj težine će uzrokovati pomicanje težišta broda iz G u G1 položaj. Ova pravila možemo i vizualizirati kako bi ih lakše naučili. Pogledajmo kako to izgleda na primjeru ukrcaja.
ovaj kontejner krcamo na krmu broda. Što će se desiti ovom brodu ako ga ukrcamo na krmu broda? Krma će uroniti, dok će pramac izroniti. Samim time, težište gravitacije je otišlo na krmu, a centar uzgona je otišao na pramac. Što će se desiti ako ukrcamo kontejner na pramac broda? Pramac će uroniti, krma će izroniti. Težište gravitacije će otići na pramac, a centar uzgona će otići na krmu. Što će se desiti ako ukrcamo kontejner lijevo? Brod će se nagnuti lijevo. Lijevo će brod više uroniti, dok će desno izroniti. Težište gravitacije će otići lijevo, a centar uzgona će otići desno. Što će se desiti ako ukrcamo kontejner desno? Brod će se nagnuti desno. Desno će brod više uroniti, lijevo će izroniti. Težište gravitacije će otići desno, dok će centar uzgona, bojanci, otići lijevo. Samim time, puno je jednostavnije naučiti ova pravila ako vizualizirate neki teret i logičkim putem zaključite što taj teret čini tom brodu i njegovim težištima. Što se tiče samih formula, stabilnost broda se sastoji od velike količine formula. Međutim, sve ove formule se mogu svesti na jednu jedinstvenu formulu koja kaže da je moment jednako sila puta krak. U stabilnosti broda negdje oko 80% formula se konstantno ponavlja na način da uvijek imamo većinu čimbenika zadanih, dok neke treba ili izvući iz tablica ili interpolirati, te finalno izračunati jednu jedinu preostalu nepoznanicu. Međutim, kako u bilo kojem trenutku unutar ove formule bilo koji podatak može biti nepoznanica, moment može biti nepoznanica, sila može biti nepoznanica i krak na kojem djeluje ta sila može biti nepoznanica, neophodno je za rješavanje stabilnosti broda dobro poznavati elementarne temelje matematike. Razlog zašto je ovo potrebno, kako bi od jedne formule mogli kreirati u svakom trenutku sve njene verzije i mogli prebacivati ono što vam je nepoznato na lijevu stranu jednadžbe, a ono što vam je poznato na desnu stranu jednadžbe. Nemoguće je riješiti stabilnost broda ako imate dvi ili tri nepoznanice unutar jedne jednadžbe, a samo jednu jedinstvenu jednadžbu za rješavanje toga zadatka. Tako da će vam uvijek u jednoj formuli sve osim jedne stavke biti poznato. Tako imate opciju naučiti sve verzije jedne jedinstvene formule ili primijeniti elementarnu matematiku prebacivanja nepoznatog na lijevu stranu jednadžbe i poznatog na desnu stranu jednadžbe. Ako bilo kakav teret na brod ukrcamo, iskrcamo ili pomaknemo, brodu se mijenja položaj centra gravitacije. On može ići dolje i gore, lijevo i desno, naprijed i natrag. Ako želimo izračunati taj njegov pomak, taj krak, uzdužno, poprečno i po visini, u formu moramo uvrstiti udaljenost d, uzdužno, poprečno ili po visini, dok se sama formula ne mijenja. Uvijek je moment jednak sili pomnožena sa krakom. Međutim, taj krak može biti i uzdužni, i poprečni, i po visini.